Tijekom svog studija vrtlarstva i oblikovanja pejzaža, svoju sam studijsku praksu obavljala u Zagrebačkom botaničkom vrtu. Tamo ima puno zanimljivih stvari, no mene posebno oduševljavao tropski staklenik i njihova lijepa kolekcija bromelija. Dakle, tamo je uvijek toplo, vlažno, tamo postoje čak i bazeni s ribicama, tako da imate osjećaj kao da se nalazite u jednoj tropskoj kišnoj prašumi, negdje u Brazilu, odakle zapravo i potiče većina bromelija. Dakle, riječ je o vrlo raširenoj skupini biljaka koja obuhvaća više od 3000 različitih vrsta. I sve su redom impozantne i posebne zbog tih žarkih boja i prekrasnih zanimljivih listova. Toliko su neobične da nije niti čudno što su impresionirale i jednog od najvećih svjetskih pejzažnih arhitekata, gospodina Roberta Burle Marxa, koji je bio i slikar i umjetnik i veliki zaštitar prirode. A poznat je upravo po tome što je te prirodne autohtone brazilske biljke, između ostaloga i bromelije, inkorporirao u svoje velike, grandiozne projekte. Međutim, bromelije su jednako tako očarale i mnoge ljubitelje sobnog bilja diljem svijeta. I sva je sreća što ih nije teško uzgajati u sobnim uvjetima. Bromelije su uglavnom epifitne biljke, što znači da rastu kao epifiti u krošnjama drveća. Dakle, nemaju razvijen korijen koji raste u tlu, već taj korijen služi za pričvršćivanje. Mogu biti jako velikih dimenzija, a i sasvim malene, kao ova mala tilancija u mojoj ruci. Naravno, postoje i takozvane terestričke bromelije, kao što je, na primjer, ananas, evo ga ovdje iza mene, kojeg također možemo uzgajati kao sobnu biljku. Međutim, kad kažemo bromelije općenito, onda uglavnom mislimo na biljke kakve se nalaze ovdje ispred mene na stolu. A ja ću vas sada upoznati sa tri najpopularnije vrste. Ova lijepa bromelija kraj mene jedna je od najraširenijih i zove se Echmea fasciata. Prepoznat ćemo ju po prekrasnom ružičastom krupnom cvatu i po ovim zanimljivim zeleno-sivim kožastim listovima, koji također u sebi dobro čuvaju vodu. Što zapravo govori o tome da bromelije mogu vrlo, vrlo dobro podnijeti sušno razdoblje. Pa ipak generalno vole vodu i odgovara im čak i visoka zračna vlaga. Ove su biljke specifične i to prije svega zato što nakon cvatnje, koja dosta dugo traje, otprilike 3 mjeseca, biljka prirodno počinje venuti. Dakle, kad primijetite da je cvijet gotov, vi možete odrezati cvjetnu stapku, međutim, biljka će polako postupno propadati. Međutim, nemojte ju tada baciti, jer u tom istom razdoblju, ovdje sa strane, oko biljke majke, pojavljivat će se novi izdanci, nove biljke. Vi zapravo trebate samo pričekati da biljka majka postupno odumre, odrezati ju i u toj istoj posudi dalje njegovati te nove izdanke. Ali možete i njih razdvojiti, razdijeliti i zasaditi kao zasebne primjerke. Što se tiče zalijevanja, bromelije su tu jako, jako specifične i zanimljive. Dakle, u prirodi one vodu čuvaju u spremnicima koji se nalaze unutar ove rozete, između listova. U nekim većim primjercima, negdje u prirodi, to su čak i pravi mali bazeni u kojima žive i kukci, pa čak i male sitne žabe. Međutim, ovdje to znači da mi možemo zapravo bromeliju zalijevati u sredinu, što je zapravo strogo, strogo zabranjeno kod većine drugih sobnih biljaka. Dakle, ovdje sa strane mi možemo slobodno dodati malo vode. I neka ta voda stoji otprilike mjesec dana. Nakon toga biljku možete okrenuti naopako i dodati novu svježu vodu. U prirodi to čini kiša, ona jednostavno ispire te listove, tako da biljke uvijek dobivaju svježu novu kišnicu. A ovdje pokušajte voditi brigu
i o kvaliteti te vode. Neka to ne bude vodovodna voda, nego filtrirana, odstajala voda ili destilirana. Što se tiče prihrane, ovo su skromne biljke, ne treba ih često prihranjivati. Možda, na primjer, jednom godišnje i to folijarnom gnojdbom. Dakle, stavit ćete u prskalicu malo tekućeg gnojiva za orhideje i jednostavno poprskati sve listove. Dakle, to je način na koji biljka dobiva hranjiva. Ili kroz listove, ili zapravo u prirodi kroz tu vodu, kroz te otopljene hranjive tvari, razne čestice koje završavaju u tim spremnicima, koje se polako otapaju, razgrađuju i kroz donji dio listova zapravo ulaze u tkivo biljaka. Druga bromelija s kojom ću vas upoznati je guzmanija. To je ova biljka ispred mene koja također raste poput rozete. Međutim, zanimljiva je zbog tih prekrasnih cvjetnih glava. Dakle, ovo žuto ovdje, to nije cvijet, to su pricvjetni listovi i oni se mogu pojavljivati u različitim bojama. Mogu biti žuti, narančasti, evo ovdje iza mene nalaze se i crveni i ružičasti. Međutim, ako ste ponekad vidjeli u vrtnim centrima guzmanije plave boje, kao što je ova kraj mene, onda morate znati da ta boja nije prirodna. Dakle, to je umjetno dobivena boja. Što znači da bi izdanci sa te biljke cvjetali u nekoj prirodnoj boji, ne u plavoj sigurno. Dakle, kod guzmanija cvjetići su sitni i neugledni i nalaze se ovdje između tih atraktivnih listova. I ako kupujete guzmaniju, onda obratite pažnju upravo na te cvjetiće. Ako su oni već otvoreni i već su se raširili, onda je to znak da cvatnja neće trajati još dugo. Prema tome, nastojte kupiti guzmaniju koja ima cvjetiće u pupovima. Tada će i cvatnja trajati dulje. A ovo je treća vrsta koju ću vam predstaviti, to su briseje, koje su meni osobno najzanimljivije. I to zato što su vrlo različite, međutim, povezuje ih taj vrlo zanimljiv oblik cvata, koji može biti izdužen, kopljast, kao kod ove vrste, može biti razgranat, kao što je ovdje slučaj, ili što je dosta često, ti cvatovi mogu djelovati poput klasa neke žitarice. I naravno pojavljuju se u različitim bojama, a neke od njih čak imaju i vrlo interesantne listove, zbog čega su posebno cijenjene kod uzgajivača. Naravno i to su epifiti i njegujemo ih zapravo na isti način kao i prethodne dvije vrste bromelija. Zalijevaćemo ih ovdje u njihove spremnike i naravno povremeno zaliti i ovaj donji dio koji ne treba biti suh. A ako mene pitate koju bih od tih biljaka prvu kupila, onda je to ova ovdje. Dakle, ako ju malo bolje pogledate, vidjet ćete da je ova biljka već sa strane proizvela mnoštvo svog potomstva, što zapravo budi određeni optimizam, jer kada završi cvatnja ove bromelije, potomstvo je već osigurano.